Ovo je jerate. Dobro. Htio bi vam reći povodom današnjih datuma. Jače malo. Da, koji danas eto obilježavamo ovdje prosvjedom. Da, evo glasno ću govorit. Mikrofon. Ne čujem. Slušajte me. Da nije bilo nas hrvatskih ratnika, ne bi bilo ovoga priznanja. Tako je! Licimjerna Europa nas nije htjela priznat ni u šestom, ni u sedmom, ni u osmom, ni u devetom, ni u desetom, ni u jedanestom mjesecu. Gdje su bili? Na strani četnika, na strani JNA, na strani okupatora! Kako si sami napravimo, tako će nam biti. Nemojte očekivati od udbaške kopilovi da će nešto za vas napraviti. Najviše moramo biti sretni i zahvalni, drago me Boku, na nebu, stvoritelju svega vidljivoga i nevidljivoga, što je bio uz nas i što nam je dao nadljudske hrabrosti, snage, jakosti da uspijemo nadvladat stotinu puta jačega, naoružanijeg neprijatelja. Veliko mu hvala i uvijek hvala! I svih krajeva lijepe naše, puno vam hvala što ste svi došli, što ste bili s nama i što ćete opet biti s nama, jer ovo je tek početak. Tek početak! Dobili smo rat! Dobili smo rat!